glazbenika koji su danas ovdje, da nam je pomalo neugodno da na ovaj način moramo privlačiti pažnju u situaciji kad u državi ima 370.000 nezaposlenih, kad mnogi ljudi ne dobivaju plaću, ne rade. Ali jednostavno ova je situacija u kojoj se nismo okupili ovdje da tražimo nekakve privilegije i neke povlastice, nego samo da nam se izjednače uvjeti poslovanja s ovima u susjednim državama. Tražimo jednake uvjete kao glazbenici u Europi, kao glazbenici u bilo kojoj drugoj zemlji u regiji, i kao glazbenici tražimo jednake uvjete koje imaju filmaši, književnici i sve ostalo. Smatramo da smo dio neke zajedničke kulture, ne smatramo da bi iko trebao biti privilegiran. Mi ne tražimo privilegije, tražimo samo jednake uvjete. Mislim da je ovo trenutak kad se mora odreagirati, jer posljedice mogu zaista biti dugoročne. Bilo koja organizacija, bilo kakvog koncerta u Hrvatskoj će biti svakom organizatoru puno skuplja nego da to radi recimo u Brežicama, a doćemo isti Mađari koji bi došli na neki veliki koncert, koji bi došli u Zagreb, doći i u Brežice, pa će samo Slovenci zarati, nema ništa protiv Slovenaca, ali glupo mi je da Hrvatska postane zemlja bez glazbe. Mi smo bili pozvani na konsultacije kad je u pitanju Ministarstvo kulture, i Ministarstvo kulture je predložilo tih 5%, nakon toga je Ministarstvo financija samo taj prijedlog onako ukratko odbilo, bez ikakvog, kažem, suvislog obrazloženja, ovo koje jeste nas definitivno ne zadovoljava. A kad na takav način odbijete prijedlog resornog ministarstva, dakle, ili morate imati jako dobre argumente ili niste razmislili. Mi mislimo da definitivno nisu razmislili. Ja shvaćam da je državni aparat golem, da ga treba nahraniti, to je sve nešto što shvaćam, ali mislim da nije u redu da se zbog toga guši ili davi jedna profesija. Ovog trenutka se naša profesija definitivno davi. Domaći koncerti su pali 50% u dve godine. Dakle, a to su podaci koje smo mi skupili za razliku od Ministarstva financija, jer mi se, evo tu su organizatori s kojima razgovaramo i koji nam ono, tražili smo njihove nekakve podatke, palo je financijski to tržište jako i po broju koncerata. Ministarstvo nama, financija nama kaže da ne žele nam dati 5% stopu jer će past prihod proračuna. Neće, porašće. Jer jednostavno sada je rizik organizacije koncerata prevelik. Jednostavno se ne može raditi. Ako se ne može raditi, onda će ili dobiti još par hiljada ljudi na burzu, ili nek nam daju raditi. Pod istim uvjetima kao što je to u susjednim zemljama. Neće svi propasti. Ima ih troje, četvoro koji će možda moći staviti kartu 200 kuna pa će neko doći. Sa sadašnjim cijenama ulaznica u Hrvatskoj, mi ne možemo pokriti trošak arene kad se rasproda. Dakle, to je očito da nešto ne štima u izračunu, jel tako? I da jednostavno to tržište dalje funkcionira i 5000 ljudi koji od tog tržišta žive, plus njihove obitelji. Dakle, to je 20.000 ljudi. Ja pozivam na revoluciju, apsolutno. Apsolutno, jer mi ćemo ovim zakonom mi ćemo ući u EU, gdje se onda više ništa ne može promijeniti. Mi ćemo ostati sa 25% poreza na prave koncerte, sa pravim istinskim glazbenicima, umjetnicima. Ja ne znam šta onda, gdje onda, onaj šunt će znači šta, oni će ostati. Pa slobodno, platite gospodo, jer i onako ne znate šta radite. Vi ste šunt, platite, ali neki pravi umjetnici, pravi istinski umjetnici koji rade prave koncerte na zadovoljstvo ogromnog broja publike, zašto ih kažnjava, zašto? Od čega će živjeti svi ti ljudi? Je li to netko razmislio? Arsen je napisao jedan fenomenalan tekst za pjesmu Ljudi i rekao između ostalog, nešto možeš sam, sve mogu ljudi. Prema tome, ako mi stanemo na ovom klubu, na ovom prosvjedu i na ovoj kritici današnjoj, ništa nismo napravili. Treba ići dalje, dok je još vrijeme, da se gospoda izvole predomisliti. Jer ako je gospodin Josipović za to, ako je ministarstvo kulture odlučilo nas podržati, šta su to oni, molim te, iznad njih, da oni misle suprotno? Ma sram ih može biti. Evo, to je moje mišljenje.